Događaj o kojem se prošloga tjedna najviše pričalo svakako je povećanje plaća najvišim državnim dužnosnicima. Tako je odlukom vlade plaća premijera Plenkovića sa 3263 eura neto skočila na 5535 eura. Predsjednik Sabora Androković umjesto dosadašnjih 3113 primat će 5314 eura, a predsjedniku Republike Milanoviću plaća je skočila s dosadašnjih 3600 na 6070 eura. U prosjeku plaće su im povećane za oko 70%, što izraženo u novcu znači mjesečno više od 2000 eura neto. Saborskim zastupnicima i ministrima plaće su povećane za oko 1500 eura. Neki su u zlobnici, naravno, zavidni na tolikom povećanju plaća našim najvišim državnim dužnosnicima, odmah graknuli da je to previše i podsjetili da je prosječna mirovina u Hrvatskoj 534 eura, te da takvu mirovinu prima oko milijun penzionera. Tako što mogu govoriti samo zločeste ljudi, jer vlada i tekako brine umirovljenicima. U kolovozu ih čeka novo uskleđenje mirovina, a povišica će biti isplaćena u rujnu. Kažu da će mirovine rasti za 7,26%, a to izraženo u novcu svakom prosječnom umirovljeniku donosi nevjerojatnih 37 eura mjesečno više, u odnosu na bjednih 2000 eura mjesečno koliko će više zaraživati predsjednici vlade Republike i sabora Kao jedan od razloga tako enormnog povećanja plaća najvišim državnim dužnosnicima spominje se i da je to svojevrsni antikorupcijski potez Zvuči malo čudno jer nitko od hrvatskih građana ni u primisli nema da bi naši državni dužnosnici mogli biti povezani s bilo kakvom, makar i najmanjom korupcijom. A oni koji spominju taj razlog kažu kad su ljudima plaće dovoljno visoke, nema potrebe da kradu. No, čini se da baš nije tako. Pred prošle parlamentarne izbore značajno su povećane plaće državnim službenicima i namještenicima, pa tako i policajcima. A ovih dana čitamo kako je uskok podigao optužnicu protiv dvojce policajaca koji su koristili ovlasti prometnih policajaca za ostvarenje materijalne koristi tako što su novac od naplate kazni zadržavali za sebe. Sve dok nisu zaustavili automobil u kojem su bili djelatnici uskoka. Imali su peh, nisu na to računali. E sad, taj se događaj zbio u kolovozu prošle godine kada plaće policajcima nisu bile povećane. Nakon ovogodišnjeg povećanja plaća sigurni smo takvo im što ne bi bilo ni na kraj pameti. S turizmom nam čini se ove godine ne ide kako smo planirali i navikli. Ne spominju se novi turistički rekordi skog broja noćenja i potrošnje turista koji su došli u Hrvatsku i uglavnom se odmaraju na Jadranu. Po svemu sudeći prilično smo daleko od toga da ponovimo ili nadmašimo prošlogodišnje turističke rezultate ali zato je sve više pritužbi turista koji se žale na našu organiziranost, posebice onu na autocestama gdje se pred naplatnim kućicama često čeka i po nekoliko sati. Beskontaktna naplata o kojoj se toliko priča još je daleko od uvođenja, pa turisti negoduju i kažu kako će u buduće dobro razmisliti o ponovnom dolasku u Hrvatsku. Onda su hakeri napali Splitsku zračnu luku, ljeti naš najprometniji aerodrom, pa su letovi kasnili satima, a neki bili otkazani. Na kraju prošloga tjedna pokvario se jadrolinijin trajekt Oliver i bespomoćnost 340 putnika pokvaren stajao na Pučini. Taj trajekt star 27 godina nedavno smo kupili od Grčke za 12 milijuna eura bez PDV-a, a na remont je potrošeno još 2,7 milijuna. I eto tako, kao da je netko bacio vračke na naš turizam. Tako da o cijenama kuglice sladoleda od 3 eura više nitko i ne govori. Cijelu naciju prošlog je tjedna duboko uzdrmala i potrasla vijest o masovnom ubojstvu u Daruvaru, gdje je muškarac u tamošnjem staračkom domu ustrijelio pet osoba, šeste umrla u bolnici. Masovno ubojstvo osvanulo i na stranicama svih svjetskih medija i poljuljalo sliku kako se u Hrvatskoj takve stvari ne događaju. Ubojica koji je u napad ubio i vlastitu majku ubrzo je uhićen, a onda se pokazalo da je policiji poznato ranije zbog nasilničkog ponašanja. Oružje kojim je počinio masovno ubojstvo nije posjedovao legalno što je otvorilo pitanja koliko takvog nelegalnog oružja ima i što policija čini da pronađe one koji ga na taj način posjeduju. Događaj je strašan, ljudi su u potpunom šoku, a inače, mirni grad Daruvar još se oporavlja od strabičnog događaja koji se ondje zbio. Masovno ubojstvo u kojem je ugašeno šest ljudskih života otvorilo je brojna pitanja, a najvažnije je ono. Jesmo li živjeli u uvjerenju da se to nama ne može nikada dogoditi, jer takve se stvari događaju samo u Americi, tisućama kilometara daleko od nas? Prošlog smo tjedna u ovoj emisiji govorili o studijima na koje je pohrlilo najviše budućih brucoša i objavili kako je najviše kandidata u ljetnom roku bilo na studiju logopedije i kriminalistike. Ondje je puno više zainteresiranih nego što je mjesta na tim fakultetima, pa će većina njih svoj prvi izbor morati zamijeniti nekim drugim studijem. Kad se pogleda cjelokupna slika ovogodišnjeg upisa nakon ljetnog roka, situacija nije ni malo ružičasta. Na hrvatskim sveučilištima i veleučilištima ostalo je prazno 42,8% upisnih mjesta, a kad se to pretvori u brojke, stanje izgleda ovako od 41.174 mjesta na hrvatskim visokoškolskim ustanovama, prazno ih je ostalo 17.634. Kad se to usporedi s prošlogodišnjim brojkama, ove godine praznih studentskih klupa čak 34,8% više. Naravno, postavlja se logično pitanje zašto mladi bježe od visokog obrazovanja jer to nije dobar znak za budućnost ove države. Dio odgovora mogao bi se naći u podacima Agencije za znanost i visoko obrazovanje koji kažu da imamo previše visokih učilišta jer od 1313 studijskih programa na čak 386 nije upisan ni jedan brucoš. Bojimo se međutim da je problem u nečem drugom. Diplomu je lakše kupiti nego i u steći studiranjem. i o ovoj smo temi govorili više puta u pregledu tjednih događaja, ali ona je naprosto takva da bi zbog nje u ovoj državi trebala zvoniti sva zvona i biti upaljeni svi alarmi. Stigli su najnoviji podaci Državnog zavoda za statistiku o prirodnom kretanju stanovništva Hrvatske. Prošle godine u Hrvatskoj broj novorođene djece pao je za 5,1% u odnosu na godinu prije. Zvuči strašno jer, nastavimo li ovim tempom, nacija će nestati kao snješko na proljetnom suncu jer stopa prirodnog prirasta bila je minus 5%. Takav negativni prirast, odnosno pad broja stanovnika, zabilježen je u svim hrvatskim županijama i samo su 43 grada ili općine imali pozitivan prirodni prirast. Četiri su bili na nuli, dok ih je ogromna većina, njih čak 508, imalo manje stanovnika nego godinu dana ranije. Prije deset godina problem se pokušao riješiti tako da država za svaku novorođenu bebu da tisuću eura, a novi ministar demografije najavljuje kako je sada spremna dati 600 eura. Budući da je Lani rođeno ukupno 32.325 beba, to znači da bi država sa onih 600 eura pomoći potrošila 19,4 milijuna eura. Za povećanje plaća najviših dužnostnika, njih nekoliko stotina, država će potrošiti polovinu tog iznosa, 9,9 milijuna eura. Je li sada napokon sve jasno? Počele su ljetne olimpijske igre u Parizu, pa će ljubitelji sporta sljedećih 15 dana ponovno uživati, jer pauza između završenog europskog prvenstva u nogometu u Njemačkoj i početka igara u Francuskoj nije predugo trajala. Naravno, nas u Hrvatskoj najviše će zanimati uspjesi naših sportaša. Svi dakako kako priželjkujemo više medalja nego na prošle olimpijade u Japanu kada je u Hrvatsku stiglo 8 medalja, tri zlatne, tri srebrne i dvije brončane. Bilo bi dobro kada bismo taj uspjeh bar malo popravili pa se iz Francuske vratili s tri zlata, tri srebra i tri bronce. Naravno, bili bismo još zadovoljni ih i više. Smisao olimpijade, međutim, malo je drugačiji kaže nije važno pobjediti, važno je sudjelovati. A naš je problem taj što mislimo kako je ipak važnije pobjediti nego samo sudjelovati, što se osobito odražava u domaćoj politici gdje se ustalilo pravilo važno je pobjediti i dobro se uhljebiti.